Zenit. Uzećeš kartu i baci gdje god hoćeš otprilike u sredinu, ali tako da pola karte vidi napolje. Slobodno je tvoj izbor, slobodno. Ja te ne tjeram gdje hoćeš staviti, sad ću te pitati pa za svaki slučaj da li želiš da promijeniš mjesto svoje karte. Znači ovdje drugi. E sad ćemo prvo provjeriti koja je tvoja karta. Tvoja karta je... dama. E sad ovako, drugi dio ovog trika je da pokažem gdje se stavila svoj dama. Stavila se tačno između ove dvije karte, ali tako nisam citirao, to su ove dvije karte. Koje su također dvije dame, ali tako. Znači imamo prvu damu, drugu damu i ova treća dama koju si ti izvukla. E sad, da ti još više izbunim. Da li je moguće da sam ja znao da ćeš izvući ti sve dame? Ono sam pričarao. Evo pogledaj, ja ovdje u ovoj kutiji imam jednu kartu. Koja je? Naravno. Posljednja dama. Evo ovako, razmozmoći da izvučiš bilo koji kartu. Ako drži kod sebe zapamti. Evo nešto prije što nju vratiš vam ušku, ja ću da koristim dvije karte da pronađem svoj kart. Recimo koristit ćemo dvije dame, možda. Evo ovako. Evo recimo crna i crna. Evo dobro. E sad ovako uzmi ove karte u drugu ruku i drži tako. A za tu kartu ćeš reći stop gdje god hoćeš. Stop. Evo smo vrati ovdje. Evo, gledaj. Evo, ako pogledaj, te karte nisu ljepljive, nisu ništa, potpuno dvije normalne karte, ali tako? E, gledaj se, koristit ćemo njih dvije da pronađemo, recimo, tvoje karte. U redu. Znači imamo dvije crne dame koje koristimo sada. Evo ako uzet ćeš pil, ali stavit ćeš ga ovako tačno na dlanu da ti bude. I dobro se koncentriš na svoj kart, ili redu? Dobro. I gledaj sada. Vidiš kako se jedna karta pojavlja između njih dvije. Koja je karta koju si, ops, karta koju si ti izvukla.